Krešo, možeš li nam ukratko reći što se događalo na tržištima u svibnju? Tržištima u svibnju su dominirali rizici koji su nam već poznati, a radi se o invaziji Rusije na Ukrajinu, o zaoštravanju monetarne politike centralnih banaka, kao i novoj borbi Kine s epidemijom koronavirusa koja je dovela do zatvaranja velikog dijela zemlje. Američki Fed je u skladu s očekivanjima opet podigao kamatne stope, a najavio je i početak smanjenja bilance. Kada uzmemo to sve u obzir, zapravo kako investitori, tako i centralni bankari nalaze se u vrlo nezavidnom položaju gdje se zapravo trebaju balansirati između borbe protiv inflacije i održavanja ekonomskog rasta. Samim time i zbog te neizvjesnosti tržišna kretanja dosta ovise o dolasku novih ekonomskih podataka i zapravo ona stvaraju volatilnost, ovisno u kojem smjeru nekako upućuje taj razvoj politike, da li više u smjeru suzbijanja inflacije ili ipak nešto više u smjeru održavanja rasta. Dario, kako gledaš na poziciju vodećih centralnih banaka i njihov utjecaj na obveznička tržišta u okruženju koje nam je Krešo opisao? Pa da, evo, centralne banke sve dižu stope, ali nisu sve u istoj poziciji. Recimo u SAD-u, tamo centralna banka ima problema s tim da je potražnja za dobrima i uslugama vrlo snažna i jača od ponude, jel? I da je zaposlenost praktički iznad one neke teoretske maksimalne zaposlenosti. I u tom smislu moraju dizati stope i da bi smanjili tu potražnju i zaustavili inflatorna kretanja u tom smjeru. Uostalom, moraju ići preko neutralne nekakve stope koja bi bila neutralna za gospodarstvo i tu očekujemo više dizanja stopa. Međutim, ta dizanja stopa su već dosta i uračunata u tržište, ona su već krenula i zato mislimo da su ove dugoročne obveznice već tu negdje, da su već njihova fair vrijednost tu negdje. Kod Europske centralne banke nije baš takav slučaj. Eurozona je u punoj zaposlenosti, ali nema taj višak možda potražnje još, on se možda u nekim dijelovima tržišta nadzirao, no? Ali tu je više problem da je jednostavno sadašnja monetarna politika prelabava za ipak punu zaposlenost. Ona je bila na neki način takva je trebala biti kad smo imali COVID i slično, ali sad je vrijeme da se kamatne stope dignu samo zato da bi se recimo da bi došli na neku neutralnu razinu stopa. Međutim, tu je malo neizvjesnije, tu će biti više volatilnosti, vjerujemo, zato mislimo da bi još mogle njemačke obveznice kao najveći predstavnik ići yildovi prema gore, pa onda tek možda prema dolje. Znači, tu je problem što ECB tek počinje dizati stope, a već se nadziru neke slabosti ekonomije, a s druge strane, kažem, stope su prelabave povijesno na ovoj razini, tako da tu je dosta neizvjesno. A kako su reagirale centralne banke u regiji? Centralne banke u regiji su možda više bili na poziciji ovoj kakav je bio i Fed. Tamo je s tim da još su imali dodatni jedan problem. Znači u tim zemljama, prije svega Češkoj, Poljskoj, Mađarskoj pa i Rumunjskoj, znači inflatorni pritisci su bili visoki, postojali su čak i prije COVID-a. Jel? Oni su bili rezultat snažne domaće potražnje i vrlo labave monetarne i fiskalne politike koja nije u tom trenutku išla prema zaoštravanju kad je trebala, jer su sve te centralne banke htjele produžiti taj rast i osigurati da taj rast duže traje. I u tom smislu su već imali inflaciju i prije, a naročito sad se taj pritisak povećao i te inflacije su stvarno na visokim razinama, dvoznamenkastim u smislu povećanja troška energenata, hrane i svih materijala. I u tom smislu su počeli puno brže dizati kamatne stope i od Feda i prije i brže, jel? I od Feda i od ECB-a i sad su tu neke prosjek tih stopa je recimo oko 6% već nominalni i zato mislimo da su oni već odmaknuli sa tim dizanjem stopa i da uz uvjet da nemamo više nekakve energetske šokove brze prema gore, oni bi već mogli završiti s ciklusom dizanja kamatnih stopa već tamo na početku sljedeće godine. I u tom smislu mislimo da su te lokalne obveznice u tim lokalnim valutama već zanimljive sad za kupnju, jel? Dario, mogu li hrvatske obveznice u odnosu na ostatak regije imati nekakvu drugačiju priču obzirom na uvođenje eura?
Pa mi mislimo da mogu i to se u jednom dijelu već i ostvaruje. Vidjeli ste u zadnjih nekoliko par tjedana, Europska komisija je pozitivno ocijenila napredak Hrvatske u ekonomskom smislu. Prvo se zaključilo da Hrvatska nema makroekonomskih ravnoteža, što je imala prethodnih godina i uz Irsku je jedina ocijenjena u tom smislu pozitivno. Nakon toga je došla vijest da je Europska komisija potvrdila da smo zadovoljili konvergencijske uvjete, odnosno uvjete za ulazak u eurozonu i sad se očekuje da će se to i potvrditi u 7. mjesecu. I u tom smislu već smo tada vidjeli da su hrvatske obveznice počele nešto bolje, imati nešto bolju izvedbu od drugih obveznica u regiji. No to je još u manjoj mjeri. Mi mislimo da bi se taj pomak mogao biti još puno veći i on bi očekivano mogao biti veći kad recimo i kreditne agencije počnu možda najavljivati ili potvrđivati da će Hrvatska dobiti viši rejting i zato mislimo da nema razloga da Hrvatske se relativno u smislu prinosa trguju na višim prinosima od recimo Španjolske i Portugala i mislimo da zato još ima prostora za suženje tih razlika i u drugim riječima da hrvatske obveznice imaju bolju izvedbu relativno u odnosu na druge obveznice sličnog sada rejtinga. Krešo, na dioničkim tržištima i dalje vlada negativan sentiment, međutim postoje li i dalje neke dobre prilike za kupnju? Pa u uvjetima inflacije, kao što imamo sada, svakako se poduzeća suočavaju s pritiskom na marže. Naime, oni moraju pritiske inflacijske koji dolaze na troškovnoj strani pokušati prenijeti na krajnjeg kupca i tu do izražaja dolaze kompanije koje zapravo imaju najveću komparativnu prednost i nekakvu pregovaračku moć u odnosu na kupce. U svakom slučaju, takav razvoj događaja može stvoriti pritisak na zarade kompanija i tu je zapravo nekakav najveći rizik iz ove točke gledišta kada se tržište već donekle korigiralo. S druge strane, ono što je dobro je da su valuacijske razine ipak na puno nižim razinama nego što su to bile svega nekoliko mjeseci ranije, pa je tako primjerice omjer cijene i zarada američkog indeksa S&P 500 pao sa razine oko 30 na vrhuncu na razinu oko 20, što je zapravo nekakva prosječna razina u posljednjih 30 godina. U svakom slučaju, taj razvoj zarada u budućem razdoblju će biti ključan za nekako da li će dati vjetar u leđa ili ne dioničkim tržištima, odnosno da li nekakvo gospodarsko usporavanje će biti dovoljno jako da značajno uspori te zarade, odnosno rast zarada kompanija, ili će ipak to biti u skladu s očekivanjima ili čak bolje. To će biti stvar koju ćemo najviše pratiti u narednom razdoblju i vjerujem da će ona nekako diktirati smjer kretanja dioničkih tržišta, no u svakom slučaju za srednjoročnog ili dugoročnog investitora činjenica da te valuacije nisu više na povišenim razinama ipak stvara bolju priliku za ulazak na tržište nego što je bilo to prije nekoliko mjeseci. A Dario, planiraš li ti kakve zaokrete u strategiji mješovitih i obvezničkih fondova? Pa ne planiram neke veće zaokrete, oni su već učinjeni tamo negdje od početka godine i većinom negdje početkom drugog kvartala. I mi smo zapravo, jedina neka taktička promjena što smo radili je zapravo u mješovitim fondovima smo ipak nešto smanjili alokaciju u dionice, pa smo u odnosu na prijašnjih oko 100% investiranosti sad investirani oko 95% ciljane alokacije ili 95% možda malo više od 95%, malo manje od 95% ciljane alokacije u dionice. I isto tako ono što je bitna odrednica što smo već pričali prethodnih puta da smo zapravo povećali relativno alokacije Hrvatske u odnosu na sve druge zemlje. Zapravo je pretežno Hrvatska u našem portfelju i u našim najvećim portfeljima obvezničkim i u obvezničkim fondovima, pa i u Income Plusu kao mješovitom fondu sa velikim udjelom obveznica u portfelju. Evo da zaključimo i sa dioničkim strategijama. Krešo, kako ti pripremaš dioničke strategije na ove rizike i prilike koje smo spominjali?
U skladu s onime što sam rekao, i dalje se fokusiramo na defanzivnije sektore i zapravo tražimo sektore, odnosno kompanije koje imaju tu pregovaračku moć o kojoj smo pričali, prenošenja povišenih troškova na kupce. Ono što tu još dodatno preferiramo na globalnoj razini je SAD iz razloga što je europsko tržište ipak nešto više narušeno u smislu gospodarskog rasta u odnosu na američko tržište zbog blizine samog rata Ukrajine i Rusije i reperkusija na energetski sektor i sektor hrane i tako dalje. Regionalne strategije tu u velikoj mjeri također ovise o globalnim kretanjima, naravno. Međutim, tu još veći fokus dajemo na pronalazak upravo tih kompanija koje će uspjeti izdržati taj stres i zapravo pritiske što sa inflacijske strane, što sa strane umanjenog gospodarskog rasta. I u konačnici zapravo zadržavamo još uvijek nešto veće pozicije novca unutar portfelja kako bi nam to ostavilo prostora za dokupljivanje pozicija i sektora koje preferiramo, a koja su se možda nešto jače korigirala ili ukoliko se ona tek korigiraju. I tu bi svakako istaknuo tehnološki sektor koji je možda doživio i jedan od najznačajnijih padova, odnosno slabljenja, pod utjecajem prije svega podizanja kamatnih stopa. Eto, Krešo i Dario, hvala vam puno na još jednom gostovanju. Dragi gledatelji, hvala i vama. Ovim vas putem pozivamo da nas pratite putem naših društvenih mreža, a komentare svakog pojedinog fonda možete pronaći u mjesečnom izvještaju svakog pojedinog fonda. Sve upite možete nam postaviti putem maila prodaja@intercapital.hr, a možete se i prijaviti na 1-na-1 sastanak putem naše web stranice. Hvala vam i vidimo se.